Dobar dan, sve vas srdačno pozdravljam. Ja vas lijepo molim, javite mi se da li se čujemo. Ne vidim. Čujemo se, kaže mi kolegica iz školske knjige. Nadam se da mi svi ostali čuje, dobro nam došli. Eto, danas smo ovdje s vama da vam ponovimo, da vam predstavimo još jedanput kompletnu podršku koju smo radili tijekom cijelog ljeta za vas i tijekom cijelog proljeća kako bi ova vrlo neizvjesna školska godina bila što jednostavnija svima nama i kako bi ova školska godina bila što lakše izvediva i za naše učenike i za nas koji smo, eto, s druge strane, ja i sa strane uredništva, vi koji, eto, morate sa vašim učenicima u različitim uvjetima odraditi vašu nastavu. Evo još jedanput, za one koje me ne znaju, ja sam Snježana Bakarić-Palička, urednica sam geografije u školskoj knjizi i sa jako puno vas već kontaktiram na različite načine i još jedanput vas pozivam ukoliko trebate bilo kakvu informaciju, a niste je dobili od naših stručnih suradnika na terenu, slobodno me nazovite, slobodno se javite kako bi otklonili sve upite koje imate da vam budu svi materijali dostupni. Pa evo, možemo krenuti. Dakle, kad gledate kompletnu srednju školu, Ministarstvo znanosti i obrazovanja raspisalo je već u proteklih dvije godine natječaj za gimnazijski program, dok su natječaji za geografiju u ekonomskim školama i geografiju u strukovnim školama naprosto natječaja nema i mi nismo u mogućnosti napraviti nove udžbenike bez obzira koliko god znamo da su se i kurikulumi promijenili i u potpunosti razumijem vašu rezigniranost sa činjenicom da u nekim smjerovima, posebice u ekonomskoj školi, niti nema udžbenika, a kamoli svega ovoga što radimo za gimnazijske programe. I upravo zbog toga da bi mi, kako želimo napraviti podršku svima vama, mi smo i u strukovnim školama napravili sve što je bilo u našoj moći da vaša nastava i da naša podrška za vašu nastavu bude kompletna, tako da smo napravili i gikove s ubačenim međupredmetnim temama i prijedlog plana razrednika, a ono što je jako važno, dali smo vam mogućnost korištenja apsolutno svih materijala za gimnazijski program, s obzirom da su programi vrlo slični, programi su vrlo slični, jedino je obujam u samom kreiranju materijala drugačiji. I naravno, svi ti programi, sva ta podrška koja se nalazi, koju imate mogućnosti rada i na e-sferi i na školskom portalu, ali isto tako pitajte, kontaktirajte stručne suradnike, kontaktirajte mene i uvijek ako treba pomoćemo da prebrodimo zajedno ovu situaciju nemanja adekvatnog udžbenika zbog promjene plana i programa. Što se tiče gimnazijskog programa, u gimnazijskom programu smo napravili, znači, u protekle dvije godine nove udžbenike prema novom kurikulumu, Geo1, Geo2 i Geo3, a još ove godine je u uporabi, znači, Geografija 4 i Geografija Hrvatske, koja je također, čija je podrška, o tome ću vam kasnije reći nešto više, na školskom portalu. Uz ove udžbenike Geo1, Geo2
i Geo3. Moramo spomenuti da osim autorskog tima i recenzenata, postoji široki veliki niz autora koji su radili na dodatnom digitalnom sadržaju i autora koji su radile na ovoj podršci nastavnicima kako bi sve ono što smo obećali tijekom proljeća ispunili, kako bi imali sve gotovo i pripremljeno za sam početak školske godine. Dakle, hvala još jedanput svim autorima, hvala recenzentima i hvala autorima dodatnih digitalnih sadržaja i podrške koji su se eto spremno odazvali pozivu i napravili to za sve nas. Još jedanput prije nego što krenem dalje, nisam rekla vama hvala što ste odabrali školsku knjigu kao vaš izbor. Nadam se da ćete biti zadovoljni, vjerujem da ćete biti zadovoljni i da ćemo raditi i nastaviti, da ćemo nastaviti tako i u sljedećem razredu. Evo kako, ja ću sad samo jedan mali podsjetnik reći na koji način smo mi, na koji način smo mi napravili cijelu našu podršku. Dakle, naši udžbenici se nalaze na e-sferi i na Mozavebu, odnosno Mozabuku. Ja vas samo molim, ako mi neko može reći, odnosno da li od ovih koji me slušate, da li svi znate kako se registrirati na e-sferu? Ako mi možete odgovoriti na chatu, ja nikog zapravo ne vidim na chatu, pa sad ne znam ako je tu neki problem, molit ću tehničku podršku da mi javi. Ukoliko se svi znate, ja ću vam kasnije pokazati kako se to uopće registrirati. Dakle, ok, neko mi se javio da se može prijaviti. Znači, ako vam bude potreban dobar film, neke upute kako prijaviti, javite se. Ja sam napravila filmić koji vas vodi u samu prijavu. Znači, e-sfera je naš hrvatski proizvod. Svi dodatni digitalni sadržaji su hrvatski proizvodi, sigurno okružje za učenike i sve se nalazi na jednom mjestu. Ono što ću vas moliti, dakle, e-sfera sa načinom prijave, ovako kako se vi prijavljujete, je zapravo namijenjena vama. Što se tiče učenika, učenici se mogu prijaviti na e-sferu, odnosno učenici se ne moraju prijavljivati na e-sferu, nego se jednostavno u Trg Playu ili Apple Storeu uzmu aplikaciju, besplatnu aplikaciju e-sfera, instaliraju je na mobitel ili tablet i na taj način zapravo skeniranjem koda koji se nalazi u svakoj knjizi pristupe isključivo tom sadržaju koji se nalazi unutar jedne lekcije. Dakle, učenici nisu potrebni, nije potrebno učenicima registrirati se na e-sferu, nego isključivo vama. Zbog čega smo napravili tu registraciju i povezanost sa ovim AAI identitetom? Upravo zbog toga da je e-sfera zaključeni sustav za nastavnike jer se na njemu, na podršci, nalaze isključivo materijali vezani za vas. Tako da ako netko ne može pristupiti, ponovo ponavljam, javite mi se da to otklonimo. Što se nalazi unutar e-sfere, unutar naših digitalnih dodataka? Znači, nalaze se u svaku nastavnu jedinicu digitalni sadržaji u obliku dodatnih digitalnih sadržaja na e-geo poveznici i straži kao 3D modele, pojmovnike, izlazne kartice koje se nalaze unutar samoga DDS-a i ono na što smo jako ponosni, materijali koje smo nazvali GIS sfera, dakle istraživački radovi koji vode vaše učenike kako istraživati s pomoću GIS alata. Kako to izgleda? Evo, ovaj prikaz ovdje zapravo nam pokazuje kako učenici mogu i skeniranjem koda, malih kodova unutar knjige, doživjeti proširenu stvarnost, a isto tako kada uđu u e-sferu, recimo u tab istraži, mogu istraživati, na primjer, strukturu gradova na ovaj način. Evo samo da mi se logira, da mi se učita ko. Znači, ovo je recimo Chicago, gdje mogu istražiti morfološku strukturu grada
gdje su uz samu 3D simulaciju prikazane, odnosno dodatni sadržaji, kako bi učenici mogli što više toga zapamtiti i naučiti. Kreatori ovih 3D modela su Nataša Kauzlarić i Krešimir Serdarušić, kao što su bili i za drugi razred, tako da evo, zahvaljujem i njima na predanom radu i sve to ćemo nastaviti i naravno u četvrtom razredu. Ono što je također, što sam spomenula kao jako važnu i novu poveznicu, je nešto što se naziva, kao što sam već rekla, GIS-sfera. Evo, na primjer, ovdje je primjer iz trećeg razreda Zaštita mora i podmorja u Hrvatskoj, gdje se govori nešto kratko o tome na koji način i kako se zaštićuje more i podmorje u Hrvatskom, objašnjava se GIS-resurs i nakon toga se vode smjernice za korištenje GIS-resursa od toga da se on pokrene i onda zapravo kao kuharice, odnosno kao šalabahter, način što se treba napraviti i kako se s njime može raditi i kako se s njime istražuje. Kad se savlada tehnika korištenja alatom, zadani su također i GI istraživački kutak. To je upravo namijenjeno za onaj dio nastave koji morate raditi kao istraživanje, pa vam dajemo prijedloge istraživanja i naravno nakon toga dodatne izvore za širenje GI odbor, za širenje GI obzora. Dakle, sve te informacije koje sam vam sada dala imate i za prvi i drugi i treći razred. Po šest tema je napravljeno i samim tim smo pokrili gradivo prvog polugodišta i nakon nekog vremena napravit ćemo i za gradivo drugog polugodišta. Evo samo sekundu, idemo dalje. Ono što je također vrijedno je spomenuti i naš udžbenik na Mozave platformi. Mozave platforma je nešto što ću vas ja moliti, s obzirom da svaki naš udžbenik ima kod pristupanje Mozave platformi, da pokažete svojim učenicima način na koji mogu pristupiti tim sadržajima. Iz razloga što bi zaista bilo šteta da ne vide mogućnosti svih sadržaja na Mozavebu. Evo kako to izgleda, vrlo kratko, dakle, kada se idu prijaviti, mora se napraviti korisnički račun. Taj korisnički račun, kad se registrirate i naravno kucate imate li koliko godina, na mail dobijete lozinku, ukucate lozinku i kreirate svoj korisnički račun i prijavite se. Nakon što se prijavite, možete sejvati sve na vaše računalo i ono što je sad tu najvažnije, aktivirati novi kod. Evo, ja sam čisto za provjeru da vidite na koji način to radi, uzela jedan udžbenik koji nisam još imala aktivirani, ukucala kod da vidite koliko je to jednostavno. Nakon što ukucate taj kod koji se nalazi na strani udžbenika, znači tu na korici udžbenika, učenici mogu sa svojim mobitelom na svoj tablet ili na svojem računalu pristupati sadržaju kompletnog Mozaveba i naših digitalnih sadržaja na e-sferi. Dakle, kad se to sve ukucalo, vidite samo da se može na jedno računalo, stisnete OK i dobijete na vašoj polici Allegro koji sam ja eto samo za snimanje ovog videa iskoristila i vidite apsolutno sve mogućnosti. Možete imati više knjiga na vašoj polici, kao što ja imam, kao što ste vidjeli, GA1, GA2, GO1, GO2 i GO3. I možete, znači, putem svog jednom se logirati i pristupiti našem sadržaju. Ako će vam biti potrebno zbog jednostavnosti
taj video da vam proslijedim mailom, ja vam ga mogu proslijediti da vi na nekom od sati, ako to još niste, pokažete učenicima na koji način se može pristupiti našim sadržajima. Zbog čega je to, zbog čega sam vam taj video prikazivala? Pa upravo zato što bih htjela pokazati na jednom primjeru koje su prednosti samog Mozabooka. Dakle, ja sam se evo ovdje logirala, kad odem na moje knjige, znači prikazat će mi se sve knjige koje sam ja preuzela u ovo vrijeme. I evo recimo ja ću sad otvoriti treći razred gimnazije. I treći razred gimnazije mi je otvoren upravo tamo gdje sam zadnji put ga otvarala. Ono što se može napraviti, to vam je jako dobro za pametnu ploču, vi možete dio teksta povećati, vi možete povećati sliku, a ono što je zapravo za geografiju jako važno, vi možete povećati i cijelu kartu. Sa strane ćete vidjeti neke ikonice. Ovo je recimo pripremljena društvena igra. Ima 3D modela. Kad otvorite 3D model, što ste vjerojatno već i gledali, vidite zapravo 3D model iz medijateke koja ima upravo Mozaic Education. I kažem, evo, veliko bogatstvo je i povećavanje samog izgleda ekrana da se može koristiti na pametnoj ploči. A ono što sam već rekla za učenike, zbog čega se ne more uvezati na e-sferu, odnosno registrirati na e-sferu, uz svaki ovaj kod s kojim se povezuju preko mobitela, učenici se mogu pristupiti digitalnim sadržajem, našim digitalnim sadržajima na e-sferi, koji je vezano za ovu nastavnu jedinicu More prirodni resurs, isključivo tako da kliknu na ovaj link i dobiju sadržaje sa e-sfere. Dakle, sve je umreženo, sve je na jednom mjestu. Na ovaj način možete pristupiti svim tim sadržajima i vi. Tako da kad jednom uđete na MozaWeb platformu učenika, imate pristup i sadržajima za učenike koji se nalaze na našoj e-sferi. E sada, do sada sam sve govorila o nečemu što je vezano i za vas učitelje, ali isto tako namijenjeno učenicima. Ono što bih sad ukratko htjela napomenuti je naša podrška koju smo napravili vama. Vjerojatno su vam ova slova ABC poznata, odnosno ne mislim poznata kao prva slova naše abecede, nego kao scenarije poučavanja u ovoj vrlo nepredvidivoj školskoj godini. Dakle, neki su počeli sa scenarijem A, neki su počeli sa scenarijem B, a neki su već sada, nažalost, u scenariju C. I razmišljajući o tome na koji način sve te scenarije umrežiti, došli smo zapravo do zaključka da moramo voditi računa i moramo paziti na to da paralelno sa stvarima koje radimo za offline nastavu, odnosno za nastavu u razredu koju najviše volimo, moramo i dalje voditi računa o nastavi koja se odvija online, odnosno koja se odvija u B ili C scenariju. Mi ne znamo što će se dogoditi sutra. Ja se nadam da nikad ovi listići više neće i svi materijali koje rade neće biti potrebni, ali dogod je i jedna škola u scenariju B ili C, mi smo tu, naši autori, ja, školska knjiga, da vam pomognemo prebroditi i vratiti se, nadam se, u ono naše normalno. Kako to izgleda? Dakle, na e-sferi se nalazi podrška učiteljima. Vi ste se vjerojatno već na to svi navikli i vjerojatno ste to sve vidjeli s obzirom da ste se prijavili. Dakle, kad odete na e-sferu, na podršku učiteljima, na srednju školu, vi možete pogledati i preuzeti sve materijale koje smo pripremili za vas. Tako recimo, evo ja ću sad otići na podršku geografije 2, odnosno Geo2. Ovdje su udžbeničke jedinice gdje dolazimo do digitalnih sadržaja. Ovdje je nešto namijenjeno svima, samo vama.
Znači, priredili smo kartice za samoprocjenu, dakle to su pitanja za učenike koji možete dati prilikom ponavljanja ili slično. Priredili smo prijedloge za vrednovanje ili izlazne kartice koje su nešto duže pa mogu kombinacijom, s obzirom da je sve u Wordu, možete kombinirati i napraviti čak i zadatke za vrednovanje. Kratki plan ploče za one koji imaju, jeste to i tražili, koji imate pametne ploče da ne morate pisati sve odjedanput. Dvije inačice priprema. U drugom razredu smo po prvi puta kao pilot projekt napravili i izlazne kartice koje nisu izlazne kartice u Wordu. Evo ja ću sad jednu i otvoriti da vidite o čemu se radi. Dakle, vi kad otvorite ovaj Word, dobijete zapravo poveznicu koja vas vodi, dobijete poveznicu koja vas vodi na internetski portal, na Forms, na Office Forms, gdje mogu učenici na digitalni način napraviti, odnosno napraviti svoju provjeru, kratku provjeru izlazne kartice, odnosno znanja koje su napravili na tom satu. Pripremili smo također i PowerPoint prezentacije, svi su oni editabilni, tako da ih možete mijenjati prema vlastitom nahođenju, godišnji izvedbeni kurikulum, tematska planiranja. I ono što je novo, što sam ja i na nekim našim stranicama, geografskim stranicama i objavila, tražili ste, napravili smo i to. Velika većina vas su i razrednici, pa smo priredili zajedno sa pedagoginjom Silvijom Glavočić i plan razrednika za prvi, drugi i treći i četvrti razred. Tako da, eto, ako je nekome potrebno, preuzmite, sve je u Wordu, promijenite i imate sve gotovo. Znači, na ovom slajdu, znači, prikazujem samo da smo napravili sve ono što smo obećali za ovu stručnu podršku kako bi vam početak godine bio manje stresan i kako bi zaista mogli imati sigurnost i stabilnost prilikom izvođenja nastave. Kao što sam već rekla, moramo voditi računa i dalje za nastavu na daljinu. Ovo mi je valjda najteži dio o čemu moram govoriti, jer sam mislila da će sa 6. mjesecom ovo sve proći, ali nažalost nije. I evo samo podsjetnik, nastava na daljinu nalazi se link na portalu. Vezana je zapravo za B i C scenarij poučavanja. Kad dođete na školski portal, kad kliknete nastavu na daljinu, kliknete na srednju školu i nakon toga kliknete na geografiju. Prilikom klika na geografiju pojave vam se dokumenti, prvi, drugi, treći i četvrti razred koji možete preuzeti direktno na Google Drive-u, znači bez ikakve registracije, bez ikakvog logiranja. Znači preuzmite i koristite ih koliko god vam je kako god kako bi vam bila nastava što jednostavnija. Koja je novost u odnosu na prošlu godinu? Naime, kako sad dio škola radi i u B scenariju, odnosno kako je jedan dio doma, a drugi dio u razredu, osmislili smo zapravo univerzalni obrazac za nastavu na daljinu. Dakle, ovo je jedna od naših priprema koja se radi na satu. Ovo je zapravo priprema koja se radi online, odnosno koja se daje učenicima. O čemu se radi? Željeli smo zapravo pokazati i učenicima, i roditeljima, i svima koji se to ishodi moraju napraviti na tom satu, koji je tip sata, o čemu se radi, koje aktivnosti učenika moraju oni napraviti na tom satu, dakle, ali ne na satu u razredu, nego aktivnosti učenika koje su prilagođene njima doma, da bi ostvarili ishode koje su gore navedene, na koji način želimo povratnu informaciju i znači
Ovo je drugi dio naše pripreme za rad u razredu, malo detaljniji plan ploče, nastavni listić i digitalne poveznice. I na taj način imate pripremljeno i jedno i drugo. Dakle, imate pripremljeno i nastavu u razredu, ali ako vam zatreba, imate pripremljene i listiće koje prate tu nastavu u razredu, pripremljene za rad kod kuće, odnosno za rad sa digitalnim alatima. Nadam se da će vam to pomoći. Ono što bih htjela napomenuti, to zaista moram, autori su znači za prvi razred Hermenegildo Gal, za drugi razred Stipe Martinović, za treći razred Andreja Pranjić i za četvrti Darko Kanjuh. I eto, do sada je negdje do 10.10. vam je sve gore stavljeno, svaki dan možete zaviriti, pratimo da smo u tijeku i da imate sve pripremljeno za nedobog sutra prelazak na online nastavu. Naša podrška ne završava samo sa e-sferom i ne završava samo na Mozabuku. Naša podrška se nalazi i na školskoj knjizi TV. Školska knjiga TV je zapravo platforma, YouTube kanal gdje imate sve ove webinare, gdje imate Google učionicu i neke video zapise kako raditi nešto, a isto tako i školski portal koji je namijenjen upravo i tehničkoj podršci, gdje ima jako puno materijala za psihološku podršku. A ono što je također važno, važno je da se na školskom portalu nalaze također, nakon što se registrirate, i materijali i poveznice na PowerPoint prezentacije, na pripreme, na izvedbene planove za stare, ajmo reći tako, stare udžbenike i važeće udžbenike Geografija 4 i Geografija Hrvatske, tako da možete pristupiti i tome. A ono što je zapravo jako, jako važno, važno je to da nam se možete svakako obratiti. Možete se obratiti i saznati više o udžbenicima sami na stranici udžbenici Školska knjiga HR, a isto tako, tako da se meni obratite osobno na moj mail, na moj telefon koji svi vjerojatno imate, ili na podrška učiteljima Školska knjiga. Ja sam oformila neke grupe na ovom svom mailu, tako da ako neko želi, može mi također poslati mail da vas ubacim unutra i da vas direktno obavještavam o novostima koje se nalaze na e-sferi, o novostima koje pripremamo za vas, da ne tražite i da ne lutate. Evo, i prije nego što vam kažem hvala na pažnji, hvala što ste ovdje. Ako imate kakvih pitanja u chatu, ako je bilo kakvih pitanja, ne vidim tu, vidim samo da ste se mogli registrirati. Ako nema nikakvih pitanja, evo, ovo je jedan od prvih webinara koji smo pripremili za vas. Više informativnog sadržaja da znate gdje se što nalazi i na koji način pristupiti i podsjetiti se na to. A evo još samo jedna kratka informacija, skoro sam zaboravila. Dakle, korisnici naših udžbenika koji su nam vjerni, koji su nas izabrali tijekom prošlih godina. Ja sam u proljeće na jednom od webinara najavila da će biti i 5+ poklon koji nije vezan samo za rad, odnosno za stručnu podršku koja je meni osobno najvažnija, nego i nešto što se zove dodatna podrška u obliku velike zidne karte i prezentera. S obzirom da je geografija takva da im to sve treba, evo, ja sad najavljujem da će u sljedećih mjesec dana vjerojatno do vas, nemojte me sadržati za riječ, za dan, dva, stići prezenteri, a onda tijekom narednog razdoblja i velika zidna karta u obliku zidne tapete kako bi ukrasili vaš geografski razred. Evo, hvala vam na svemu, hvala na pitanju, hvala na sudjelovanju. Ako nema nikakvih pitanja, a mislim da nema, ja vas sve srdačno pozdravljam.
Budite mi dobro, nadam se da će i ova kiša prestati i da će osvanuti jedan lijepi dan i da ćemo se u nekom trenutku i vidjeti ne ovako preko ekrana, nego i uživo, jer eto, to bi mi bilo puno, puno draže. Evo još jednom srdačno vas pozdravljam i do gledanja neki drugi put.